James Allen, 16. veljače. Kao što se godina sastoji od određenog broja trenutaka koji slijede jedan drugog, tako se čovjekov karakter i život sastoje od misli i djela koji slijede jedni druge, a konačna je cjelina obilježena svojim dijelovima. Male ljubaznosti, velikodušnosti i žrtve čine ljubazan i velikodušan karakter. Istinski pošten čovjek pošten je i u najsitnijim detaljima svog života. Plemenit čovjek plemenit je u svakoj sitnici koju kaže i napravi. Svoj život ne živimo odjednom, nego u dijelićima. Iz ovih dijelića izvire cjelina. Ako odlučiš svaki taj dijelić živjeti plemenito, u završnoj cjelini tebe neće biti ni čestice niskosti. Temeljitost znači genijalnost. Istina je po svojoj prirodi neizreciva. Možemo je jedino živjeti.